zahvaljujem i duboko se klanjam svim herojima Domovinskog rata koji su poginuli braneći svoj narod i svim braniteljima domovine, a posebno onima koji su izgubili dijelove svoga tijela i sa svojom vlastitom krvlju natopili zemlju Hrvatsku i tako izborili hrvatskome narodu njegovu slobodu. Njihove žrtve ne smijemo nikada zaboraviti, jer da nije bilo njih, ne bi ni mi danas stajali ovdje.